Pitanje, da li je bijes emocija koja se treba izbacivati ili smirivati, pita Belma Ređić. Bijes je prije svega emocija koju ne treba imati. Vrlo jednostavno. Dakle, prvo treba naučiti kako da ljudi, riječi, okolnosti, dijela dalje ne utiču tako na vas da u vama stvaraju osjećanje bijesa, emociju bijesa. Jer da se razumijemo, sve i jedna emocija se stvara u nama, niko nam je ne može dati. Dakle, mi smo jedini krivci za bilo koju emociju koja se rađa u nama. Ali, ako je već rođena i eto, ne možete da naučite da se lišite bijesa kao, kao takvog za sva vremena, u tom slučaju, u zavisnosti od toga kakva je okolnost, nekada je bolje da to izbacite, zbog toga što opet ne zavisi kako da izbacite, nemojte da lupate tanjire ovaj, po kući da gađate muža pepeljerom ili tako nešto, ne. Izbacite tako što, ne znam, odete u prirodu pa išeta se, dobro se išetate ili iza kuće malo cijepate drva, da, bukvalno i otvoreno, bukvalno ono, cijepate drva ili... Ili negdje se zatvorite u neku prostoriju, malu, zatvorite sva prozora vrata, stavite jastuke na glavu i vrištite u jastuk da vas niko ne čuje. Dakle, bolje je izbaciti to osjećanje nego ga u sebi zatvoriti, potmuliti i kao smirivati. Da, ono hoće na biti smireno, ali vas iznutra razjeda i čini vam dugoročno, vam čini veoma loše, stvara veliki stres i to nije dobro.